U subotu će Omer Majstorović u Potočarskoj dolini Bijelih nišana ukopati tetka Zuhdiju Avdagića. Moj tetak Zuhdija Avdagić, on je iz mjesta Novaka Saba. To je sada općina Milićin. Prije rata je pripadalo to mjesto općini Lasenica. Također i on je 95. godine na tom maršu smrti, kako se zove taj prelazak od Srebrenice i prema Tuzli, nestao. Zarobljen je i evo, nedavno je njegovo tijelo identifikovano, a prije toga je ekshumirano na području Kaldrmici, to je općina Milići, nedaleko od njegovog rodnog mjesta, neki možda 5-6 kilometara. Sa samo 7 godina je morao napustiti svoje rodno mjesto Pobuđe kod Bratunca, a do 1995. godine sa porodicom je živio u selima Milačevići i Jezero. Tetka je priča on sa konvojem Umprofora 1993. godine došla u Tuzlu. Tetak je ostao u Potočarima sa svojim bratom koji je pogubljen u genocidu. Tetak je bio jedan izuzetno fin i drag čovjek. Nažalost, on i tetka nisu imali svoje djece. Evo, mi njegovi najbliži ćemo, ako Bog da, nastojati da ga ispratimo na dostojanstven način, onako kako treba. Na neki način, evo, drago mi je što je došao trenutak da se i njegove kosti smire, da znamo gdje mu je mezar, da možemo otići, proučiti mu fatihu, zamoliti se Bogu za njega. Nadam se, evo, u skorije vrijeme da će i ostali moji srodnici koji nisu pronađeni, da će i oni biti pronađeni i naći svoj smiraj. Njegov život je zauvijek obilježio genocid. Po dolasku Potočare sa majkom, sestrom i djedom je prespavao dvije noći u tvornici akumulatora. Treći dan su krenuli ka autobusima koji su ih prevozili u Kladanj, a neposredno pred ulazak u autobus pripadnik Vojske Republike Srpske je rekao djedu da se skloni u stranu. Pronađen je u grobnici Kozluk 7-8 godina kasnije. Kazali su mi, djeca, zatim žene i starci, da moramo otići u Potočare dole gdje je bila baza UN-a, da dole eto, ćemo biti bezbjedni, a da svi ovi vojno sposobni muškarci moraju krenuti preko šume prema Tuzli. Tog dana, kažem, ne sjećam se zaista koji je to dan tačno bio, tad sam posljednji put vidio i svoga oca koji je također nestao na tom putu prema Tuzli i njegovo tijelo, nažalost, još uvijek nije nigdje pronađeno. Zajedno sa majkom i starijom sestrom nastanio se u Vukovcima kod Gradača. Uslijedio je školovanje, završio osnovnu školu Behrambegovu medresu u Tuzli, pravni fakultet u Tuzli, a upisao i master studije. Imam je džamije u naselju Jezinac kod Srebrnika. Od bliže porodice 95. godine, dakle, kao što rekao malo prije, nestao mi je otac, još uvijek nije nigdje pronađen. Dvojica Amidža, jedan od njih je bio 68. godište, pronađen je i na lokalitetu Snagova u grobnici, ukopan je u memorialnom centru Potočari. Mlađi Amidža, koji je bio 77. godište, imao je tada 18 godina. Još uvijek ni on nije pronađen. Djed koji je odvojen u Potočarima, on je pronađen u grobnici u Kozluku, ukopan je 2004. godine u memorialnom centru. Također, Dajđa, jedan mi je nestao na tom putu iz Srebrenice, ni on, nažalost, još uvijek nije nigdje pronađen. Početkom rata poginuo mi je drugi djed, majčin otac, od granati. Ispričao je Omer Majstorović, kome sjećanja oživa svaki put kada ode u rodni kraj, sjećanja od kojih se, kako kaže, ledi krv u žilama i zastaje pamet.